Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i pomoli se. Ne molim samo za ove, nego i za one koji će na njihovu riječ vjerovati u mene, da svi budu jedno, kao što ti, Oče, u meni i ja u tebi, neka i oni u nama budu, da svijet uzvjeruje da si me ti poslao. I slavu koju si ti dao meni, ja dadok njima, da budu jedno, kao što smo mi jedno, ja u njima i ti u meni, da tako budu savršeno jedno, da svijet upozna da si me ti poslao i ljubio njih kao što si mene ljubio. Oče, hoću da i oni koji si mi dao budu gdje sam ja, da i oni budu sa mnom, da gledaju moju slavu, slavu koju si mi dao jer si me ljubio prije postanka svijeta. Oče pravedni, svijet te nije upoznao, ja te upoznah, a i ovi upoznaše da si me ti poslao. I njima sam očitovao tvoje ime i još ću očitovati, da ljubav kojom si ti mene ljubio bude u njima i ja u njima.